škola je Lebotina. Jedan od ostalih učenika dobiva veliki panični napad, doziva upravo i spreče učenika Lebotina. Znači ovaj isti učenik od straha pada i glava udari kamen. Ima veliku ranu na čelu i krvari. Ajde,
bogatim poznatim domom gdje smo ga prenosili. Ovdje smo znači na kojoj dubave, kanari i zagrani, ustavili pjesmu i u šoku nas imali još nešto. Provjerili smo, provjerili smo je li ima ikakve bolove. Nema, on je rekao da se njima šta ne važi. O, pa vi ste to brzo radili, imate još. 3 mjeseca. Ja, još možete provjeriti. Ja te boli još išta? Nije, ja sve u znači, da još jednom vama ponovim šta je ovdje bilo. Znači, imamo dva alkoholičara koja su se pobila, znači došla do bitke. Jednu osobu koja je u besvjesnom stanju, to je spala u nesvijest. Skrenuli smo, znači, kod jednog alkoholičara, kod njega imamo krvarenje ruke i prilažio životinje, a kod drugog imamo krvarenje glave. Osobe smo zbrinule onako kako je potrebno, to je pružili smo im potrebnu pomoć, a ovu osobu smo bez svijesti stavili smo je odgovarajući koma položaj, utopili smo ih i te osobe čekaju transport. Moraš ti ruska poslata, mi ne možemo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15. Gimnazija. Srednje škole, prvo mjesto sa 112 bodova, gimnazija. Drugo mjesto sa 110 bodova. Osnovne škole, prvo mjesto 109 bodova, što mislite koja je škola? Druga, osnovna škola. Drugo mjesto, dakle, osnovna škola Kočerin 98 bodova, treće mjesto škola, osnovna škola 95.